EUFOR Cup 2010. Bolji i veći nego prošle godine. I ove godine EUFOR poziva osnovne škole da prijave svoje timove i učestvuju na najvećem školskom natjecanju u malom nogometu. Pobjednici kvalifikacionih turnira steći će pravo učešća na finalnom turniru i priliku da osvoje vrijedne nagrade, kao što su putovanja na utakmice europskih klubova. Igrajte i družite se sa vršnjacima iz cijele BiH i pobjedite. I ove godine navijat ću za vas, djecu BiH. Obrasce prijave možete dobiti u EUFOR lotkućama ili na web stranici www.euforbih.org i poslati faksom ili e-mailom najkasnije do 1.10.